Trećeg dana manifestacije Dani čitanja na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru istaknuto da čitanje bajki i čitanje na glas obogaćuju dječiju svijest, ali maštu bez koje je djeci dosadno. Čitanje je način da se djeca nauče pravim vrijednostima, čemu bi trebalo i da teže. Nažalost, danas se sve manje čita. To prevashodno utiče na bogaćenje svijesti, ali svakako na siromašenje vokabulara, rječnika, djece, i mislim da mi odrasli prevashodno sobstvenim primjerom sa knjigom u ruci treba da pokažemo malim, velikim ljudima da čitanjem mogu otvoriti neke nove vidike. Čitajući, djeca ulaze u neke nove svjetove i postaju bogatija. Manifestacija Dani čitanja traje i narednih dana.